za javnu nabavu, preko javne nabave, dakle ugovor sa veterinarskom stanicom Bjelovar. Mi imamo riješeno to pitanje preko toga, ja sad ne mogu ulaziti u pitanje pojedinih udruga. Dakle, moramo poštivati sustav javne nabave, Srapa nije moglo udovoljiti kriterijima javne nabave i ja tu ne mogu, kako bih rekao, ne mogu sad komentirati udruge koje više nisu nikakvog poslovnog odnosa s gradom Bjelovar. Dakle, mi imamo sustav zbrinut putem veterinarske stanice Bjelovar. Još nešto je? Ajde, sretno. Ovo je završno slov. Ma sad je samo spomenuti. Ovo je posvećenje. Negdje ti stanite jedno. Ne pomaže, vjerujem. Da mi je prvi su. Ja sam. Kako da sam sjetiš? Ja sam. Ti si još želio, ja sam cijeli.